U ovotjednom blogu pričamo o liječenju zubnih kanala, takozvanoj endodonciji. Ovo je naš aparat za liječenje zubnih kanala. Sami zubni kanali liječe se tako da se ručno izmjeri zubni kanal pomoću ovog aparata i onda se strojno on obrađuje. Svaki zub može biti izliječen, odnosno napunjen kroz 15 do 45 minuta i svaki takav zahvat je brz, efikasan i bezbolan. Znači, nema boli, nema straha, dođite.